Aj 10 minuta da neke principe, neke vrijednosti kažemo narodu, bar neko ko hoće, aj nek ima neka manjina koji hoće nešto. Pametnog i nadam se da niste rasturili gledanost. U ovoj zemlji, pored vaših svi ovih destruktivnih programa i svega ovoga što vidimo i slušamo, i dalje ima u toj normalnoj Srbiji, u srednjem tom sloju očeva, majki koji hoće da odgoje djecu, koji sanjaju da budu fini, čestiti ljudi, da rode, da rade, da prave sreću unutar porodice, ne samo na ovim vašim lažnim svjetlima ovdje u ovim televizijama, znači gdje postoji, gdje stanuje stvarna sreća. Ti si ovdje, Mariću, svjedok sa tim svim svojim spratovima ovdje koji imate, koliko je tu nesreće, koliko su lažni osmesi, koliko su lažne pare, koliko je to sve jedna velika laž i prevara koja samo ima za cilj na tim destrukcijama i lažima da neko zaradi neki novac. Ok, ne može se to spriječiti. Hajmo jednu traku ostaviti na tom autoputu, makar bila zaustavna, ali nek postoji za jedan dio ljudi koji hoće da budu, koji vjeruju da je moguće biti pošten, moguće biti čovjek, moguće vjerovati, imati povjerenje, vjerovati prema Bogu, vjerovati unutar porodice, među članovima. Hajmo ostaviti, nemojte zatvarati to. Ovo ludilo će da prođe a odnijeće veliki danak. Previše će odnijeti, previše će biti uništeni generacija i mladih ljudi. Ali nemojmo zatvarati. Kad se dotakne to dno, dajmo sačuvati sjeme. Dakle, daj bar, molim te, evo tu si, u sve ove budalaštine, ostavi malo negde u nekoj emisiji, u nekom programu, hajde da kažemo, sad nek ima da sačuvamo sjeme, pa kad prođe ova grozna zima, pa neko proljeće izlista nešto da možemo to sjeme zasaditi. Aj probaj to, čovječe. Pa ja ne znam kako ćeš umrijeti, čovječe. Ne bih ja ovo ništa menjao, što kaže kod nas kažu, moj filozof Zdravko pojećeš i organ kad budeš umirao. Dakle, neki grijesi koji se naprave, jednostavno će ti zapriječiti u grlo, čovječe, nemoj ovo da radiš, i ti, ne znam ti ovdje. Dajte, ostavite malo za spas, za budućnost, neku tačkicu, neku mapu, znate, kao oni nekada koji su pogubljeni po pećini, ostave nešto za nekoga, neki signal, neku strelicu. Daj, probajte to, pogotovo kad zovete nas koji nismo iz vašeg svijeta, koji pustite da malo nešto kažemo i onda inicirajte malo ove tematike koje ja znam da nisu bombastične. Ja znam da diže gledanost mnogo više kad se ispriča neka budalaština za nekog kriminalca, za nekog zločinca, za nekog, ne znam ti, lopova, gangstera i tako dalje. Ali daj malo, nek bude malo i dosadne emisije, ali nek ima neki glas. Nema ovdje dosade, ovo je kraj.